se? Kažite da nije pa šta se ti porisla? Ne policija. Moje ime je Ljiljana Dragić, ja sam adminka grupe Majke odgajateljice gdje nas ima 6700 članova i organizator sam inicijative Djeca su budućnost. Evo vidimo otkad je gradonačelnik najavio ukidanje ove mjere, neko pogorčenje ne prestaje. Što želite poručiti ovim paljenjem lampiona? Želimo se izboriti za naša stečena prava, tražimo sastanak sa gradonačelnikom, tražimo da nas primi i htjeli smo vas pozvati da nas podržite i da dođete ovdje u srijedu na naš veliki prosvjed. Najavili ste prosvjede narednih dana, dokad će to ići?